Tema ove radionice je društveno odgovorna nabava. Što to konkretno znači? To znači da javna uprava, koja je najveći potrošač u svakoj zemlji, pa tako i u našoj, da pri nabavljanju proizvoda i usluga poštuje ekološke kriterije koje mi hrvatski proizvođači imamo ugrađene u svojim proizvodima i da nabavlja proizvode i usluge na način da potiče regionalni razvoj, dakle da nabavlja hrvatske proizvode i usluge. Kakav je odaziv javnosti za ovo predavanje? Pa vrlo dobar, zato što je to tema o kojoj, kad se priča o javnoj nabavi, uvijek se priča o nekakvim mutnim poslovima. Mi ovdje o tome ne govorimo, mi želimo znači priča se o korupciji, mi o tome ne govorimo. Želi se pronaći način da surađuju proizvođači i javna uprava, odnosno država, odnosno oni koji nabavljaju proizvode i usluge, jer na taj način javna uprava može promijeniti cjelokupno mišljenje i oni koji privatno nabavljaju. Za kraj ove priče, jer predavanje uskoro počima, riječ dvije organizacije ovogodišnjeg sajma. Ovogodišnji sajam Gast ima jednu super dobru priču, to je furnitura, specijalizirana priredba na kojoj ima jako puno hrvatskih drvoprerađivača, preko 20 tvrtki koji su se odazvali želeći pokazati i javnoj upravi i hoteljerima, dakle turističkom sektoru, ali i privatnim kupcima da hrvatska drvna industrija postoji, da ima što pokazati i da samo čekamo kupce. Riječ dvije o organizatoru. Organizator je projektni tim Drvo je prvo, odnosno veliku pomoć nam je dala Hrvatska gospodarska komora jer je sudjelovala u dijelu troškova. A inače projektni tim Drvo je prvo je jedan ovako skup ljudi koji osim organizacije sajmova rade i okrugle stolove društveno odgovornoj javnoj nabavi i zapravo promoviraju upotrebu drva u hrvatskim kućanstvima. Riječ dvije o organizatoru koji dolazi iz naslova sajma Gast. Divni ljudi. Evo, mislim da je to dvije riječi dovoljno.